Ako je presumpcija nevinosti za sve nas, za sve građane svijeta, onda smo mi ovdje čisti isto kao Papa Franjo ili bilo ko od vas ovdje. Ja jesam osumnjičen, ali ja nisam kriv, moja obitelj još nije kriva, dug je put do dokaza krivnje. Ovim riječima Zdravko Mamić branio se od USKOK-ovih sumnji za zločinačko udruženje i prevaru u gospodarskom poslovanju. Svako toliko u zatvor, svako bez ikakvih konkretnih dokaza, samo su u pitanju osnovane sumnje. Mamićevi odvjetnici o pokretanju postupka vrlo jasni. Državno odvjetništvo krenulo u postupak i promašilo ceo fudbal. Još uvijek nismo u spisu vidjeli dokaze koji bi potvrđivali teze tužilaštva. Podsjetimo, USKOK sumnja da je Dinamo oštećen za oko 70 milijuna kuna. Osnovano se sumnja da je prvo okrivljeni kao izvršni dopredsjednik u razdoblju od prosinca 2007. do prosinca 2015. godine povezao zločinačko udruženje drugo okrivljenika, glavnog direktora i člana uprave Dinama. U cilju realizacije opisanog plana prvo okrivljenik je s okrivljenicima dogovarao zaključivanje fiktivnih sporazuma i ugovora između Dinama i društava iz Velike Britanije i Švicarske, i to za nepostojeće usluge posredovanja prilikom transfera igrača, kao i ugovora kojima Dinamo neosnovano obvezan na isplate određenih iznosa navedenim društvima. S druge strane, odvjetnici su iznijeli niz teških optužbi na rad USKOK-a prilikom ispitivanja svjedoka. Podsmihava, prijeti, ironizira, žene dolaze nama zaplakane, mislim, mi to ne izmišljamo. Dakle, to je zlouporaba prava. Kako im je trenutačno blokirana imovina, Zdravko Mamić upozorio je na apsurdnu situaciju u kojoj se nalazi njegov brat, također jedan od osumnjičenih. Zamislite vi, znači, država donosi odluku da on ne može primiti plaću, ali mu država šalje odluku da mora platiti na tu plaću porez i PDV. I on to stalno čini. A od čega da živi? Kako da djecu iškoluje? Prije brata o optužbama USKOK-a oglasio se i Zoran Mamić. Ovo neće stati na ovome. Ja očekujem da sljedeća istraga USKOK-a će biti o tome da smo kasnili dva dana za plaćanje struje, vode i plina. Drugookrivljeni Damir Verbanović pokretanje istrage USKOK-a danas nije želio komentirati, no njegov odvjetnik smatra da je cijela istraga postavljena na klimavim nogama. Raspoložemo sa toliko dokumenata i dokaza koji će kompromitirati model koji je USKOK započeo. No prije svega treba pričekati i vidjeti hoće li ove USKOK-ove sumnje uopće dobiti sudski epilog.